Hrvatski motivi na stranim markama, takozvana kroatika, omiljena je tema gospodina Brezarića. Gospodine, koliko dugo skupljate te teme? Pa zapravo skupljam zadnjih 15 godina nastojeći prikupiti poštanska izdanja koja su vezana na Hrvatsku. A recite mi, tu ima zgodnih motiva, ima naših sportaša, ima hrvatski grb i tako, do kojeg ste, recimo, do kojeg ste primjerka najteže došli? Pa zapravo, kada sam saznao da postoji poštanska marka sa Šukerom, najboljim strelcem svjetskog nogometnog prvenstva, kako nosi našu trobojnicu, nastojao sam je dobiti i saznao da postoji država Nevis u Karipskom moru koja je to izdala. I bili ste tamo na šalteru i to tamo kupili? Ili? Ne, nisam, nego sam čekao preko interneta prijateljske veze da mi to pošalju. Čekanje je bilo, se isplatilo nakon pola i više godine. Taj blok je došao do mene i sada radost toga pokazujem. A recite, je li blok bio skup? Koliko to koštalo? Pa zapravo nije skup, okvirno je cijena možda negdje oko nekakvih 10 eura, što bi se slobodno moglo prevesti 10 kolinica sladoleda, i kada vi to potrošite nemate zapravo ništa, a s ovim lijepim trajanjem, čekanjem i mogućnošću da se pokaže i sportskim filatelistima i cjelokupnoj filateliji da Davor Šuker postoji na drugim izdanjima drugih poštanske administracije, to me jako veseli. Da, dakle to nije ni tako komplicirano, a ne mora biti ni baš tako jako strašno skupo. A vidimo ono što ljudi ne mogu vidjeti svakodnevno. Zapravo ste rekli bit. Ponekad je puno teže doći do puno jeftinijih stvari jer se teže pronalaze, za razliku od razvikanih koji imaju svoju cijenu i težinu, i onda ako imate novaca možete to imati. Dobro, puno vam hvala. Molim.